Poštovani gledatelji, eto da već iz knjižare Fraktura po četvrti put predstavljamo širi izbor za nagradu Fritz. Nagrada Fritz za književnost pokrenuta je dakle prije 4 godine u organizaciji Ekspresa i dodjeljuje se za najbolju proznu knjigu objavljenu u razdoblju od početka 7. mjeseca do kraja 6. mjeseca, hvata dakle gledano kalendarski pola godine i pola godine, ili ti od 1.7.2019. u ovom našem slučaju do 30.6.2020. godine. O nagradi odlučuje žiri koji čine ovdje prisutne predsjednica žirija Biljana Romić i članica žirija Jagna Pogačnik, uz one koji večeras nisu s nama, ali su vrijedno također radili, a to su Vesna Degoricija, Hrvoje Klasić, Igor Vikić i Lado Martek. Dakle, od više od 50 prispjelih naslova, žirije, nakon pomnog iščitavanja, usuglašavanja i bodovanja, donio odluku i odlučio kojih 14 naslova će ući u širi izbor, koji će tada biti vremenom sužen na 6 naslova tijekom prosinca, vjerojatno na sajmu knjiga u Puli će se održati uži izbor, to je proglašenje užeg izbora, a početkom siječnja 2021. godine doznaćemo i tko je dobitnik nagrade Fritz. Do sadašnji dobitnici su bili Damir Karakaš za roman Sjećanje šume. Evo i trenutka kada je Damir primio nagradu Fritz, koja je predstavljena materializirana kroz žiroskop, jer ideja je da je Fritz, a to je naravno nadimak Miroslava Krleže, čovjek, to jest ideja stabilnosti, pouzdanosti i na neki način ispravnosti u svim okolnostima. Sjećat ćemo se kako je govorio da su ga tukli i s lijeva i s desna, a žiroskop je onaj čaroban predmet koji, kako god mu pomicali platformu na kojoj stoji, ostaje uspravan. Drugi dobitnik jest Jurica Pavičić za roman Crvena voda. Jurica Pavičić je primio svog Fritza i eto ga kako lijepo njih dvojica stoje. Treći dobitnik, lanjski, jest Darko Cvjetić za roman Schindlerov lift. I Darko Cvjetić je uspio držati žiroskop na samome dlanu. Dakle, ove godine, da ponovimo, žiri se sastao, odlučio i večeras ćemo vam prezentirati tu listu. Biljana i Jagna reći će nešto više o svakom od naslova, a puno materijala, i to je ono čemu se posebno veselimo, ovih dana proizvešće se, bit će napisano o svim tim knjigama u 24 sata u tjedniku Ekspres i na svim njihovim pratećim platformama. To su organizatori nagrade i siguran sam da osim financijskog dijela, simboličkog kapitala koji donosi ova nagrada, materijalnog ove lijepe i kod nas jedinstvene skulpture tog tipa kakva se dodjeljuje za književnost, silno je važno, i mislim da smo do sada uspjeli se u tome, da ova nagrada stvarno lansira i potakne interes za književnost generalno, kulturu i umjetnost generalno, a posebice za izdvojene naslove i njihove autore. Mi ćemo abecednim redom dakle predstaviti naše dobitnike. Širi izbor kandidata za nagradu Fritz, žiri smo već spomenuli, jest odlučio da je prvi naslov koji je ušao Što na podu spavaš, Darka Cvjetića. Dobar večer. Darko Cvjetić, Što na podu spavaš, Bajbuk, prošlogodišnji je dakle dobitnik nagrade Fritz za svoj roman Schindlerov lift. Napisao je dakle ponovno roman koji potvrđuje, možemo reći, nevjerojatnu vitalnost bosansko-hercegovačke suvremene literature, uvijek visoko plasirane u izborima za nagradu Fritz. Cvjetić i ovaj put piše o ratu i ovaj put je zapravo glas žrtava, da bi naprosto njihovu smrt oteo onome što nam je svima jasno, oteo od besmisla rata. Priča nam kako su se napuštale kasarne u opkoljenom gradu,
kako su neprijatelji činili prijateljske geste. Cvjetićevski je iskren do kosti, ne umanjujući ni na tren strašnu priču o obiteljskoj i ljudskoj tragediji, kad se taj mali svijet podijeli na naše i vaše. Cvjetić se u ovom romanu hrabro bavi žrtvama na pogrešnoj strani, prati sudbinu svojega brata koji se zatiče na odsluženju vojnoga roka u Sarajevu. Dakle, riječ je o, kako on kaže, golobradoj sluđenoj djeci koja zapravo ne shvaćaju što se događa i što ih čeka. O nekim oficirima u toj armiji, Jugoslavenskoj narodnoj armiji, koji će pokušati pomoći nekoj od te djece, a neki će ih ostaviti. Priča o ocu koji je mobiliziran u paradržavne jedinice, majka mu je Hrvatica, njezinu su braću odveli u logore. Tko je tu zapravo njihov i tko je naš? Tko su zapravo ti ljudi koji nisu imali izbora? Koliko je takvih bilo u svim ratovima koje znamo? Granica između žrtve i zločinca je neizmjerno tanka, a Cvjetić je svojim cizeliranim poetskim stilom tu priču ispričao bez zadrške i bez straha. Sljedeći naslov koji je ušao u širi izbor, koji ove godine čini 14 naslova, ne 13 kako je to uobičajeno, budući da je došlo do poklapanja broja naslova, žiri je odlučio da proširi za jedan naslov ovogodišnji širi izbor. Više o tome možete čitati u Bezbuku koji se već sutra od petka nalazi na svim kioscima. Nataša Govedić, kako zavoljeti morskog psa? Nataša Govedić, kako zavoljeti morskog psa Sandorf, renomirana teatrologinja i kazališna kritičarka, znanstvenica, publicistkinja, književnica za djecu, ispisala je gusto, osviješteno, znanjem nabijeno romaneskno djelo tkivo upotpunjeno grafičkom mapom Hane Lukas Midžić. U 64 poglavlja, što je se poklapa sa brojem heksagrama u kineskoj knjizi Promjene, što je posve namjeran autoričin simbolički kapital, sudjelujemo u priči o prijateljstvu, o ženskom prijateljstvu Ofelije i Kasaji, njegovu trajanju, prekidu uzrokovanom depresijom Ofelije. Ispričana u fragmentima poetskim, filozofskim, eseističkim, epistolarnim, dramskim, propituje se prijateljstvo kao moguće ograničenje, kao mogući pretežak teret s kojim se svatko ne zna izboriti. I kako se uopće boriti s poroznošću, ali i nepropusnošću granica odnosa koji međusobno uspostavljamo. Treći naslov je Vošitski, Marka Gregora. Znači, dobra večer na početku. Koprivnički književnik i mislim da bismo mogli reći kulturträger Marko Gregor u romanu Vošitski izgradio je dojmljiv portret koprivničkog knjižara, tiskara i nakladnika Vinka Vošitskog koji je djelovao u prvoj polovici 20. stoljeća. U romanu su, što je važno reći, miješaju povijesno-biografske činjenice s onim fiktivnima, a pisanju je sasvim očito prethodilo i opsežno istraživanje jedne pomalo zaboravljene ili možda barem premalo poznate biografije. Gregor vrlo studiozno pristupa glavnom junaku, odnosno njegovom psihološkom portretu, ali isto tako i društveno-povijesnom kontekstu u kojem on djeluje, dakle važnim povijesnim događajima i živahno-intelektualnoj sceni u kojoj aktivno sudjeluje. Vošitski je naime bio češki doseljenik, nakladnik Cesarca, objavljivao je Zolu, Schopenhauera, Mopasana, najpoznatiji je postao i zahvaljujući tome što je objavljivao Frica, odnosno Krležu. Roman prati njegov život neposredno prije doseljenja, sve do smrti, baziran je na, kao što sam rekla, biografskim činjenicama, ali je umješno nadograđen romanesknom fikcijom. Osim samim likom, dakle psihološkim portretom, Gregor se bavi i vremenom u kojem je Vošitski djelovao i tako stvara široku i vrlo slikovitu pozornicu Hrvatske u jedno tragično vrijeme koje kao i mnoge druge obilježilo i samog Vošitskog koji se retrospektivno prisjeća svoga života od dolaska iz Češke
do vremena prije smrti. Njegova koprivnička epizoda, dakle vezana uz vlastitu knjižaru, tiskaru, uz postavljanje nakladničke djelatnosti, vrlo brzo je poremećena, naravno, ratom, odlaskom na front, političkim turbulencijama, kao i brojnim ljubavnim epizodama koje čitamo u romanu, zbog čega sve više gubi vjeru u ljude, ali nikada nije prestao vjerovati kako treba raditi dobre knjige, kako bi svijet postao barem malo bolje mjesto. Sljedeći naslov, Marina Gudelj, Fantomska bol. Marina Gudelj, Fantomska bol, jesenski Turk, kako sama kaže, rođena u Splitu 88. godine i kaže, malo radi, malo ne radi, kao profesorica hrvatskog jezika. Sam naslov zbirke od 16 pripovjedaka ukazuje na bol nečega što nemamo. To je ona bol koju se osjeća kod ljudi kada se neki ud amputira, a oni i dalje osjećaju bol kao da ih boli taj amputirani dio. Tako u svojim pripovjetkama autorica pokušava upravo govoriti o likovima kojima nešto nedostaje, o opipljivosti i neopipljivosti, o tome da je sam život nešto izvan našeg dosega pamćenja, gotovo neopipljiv. Taj život je amputiran, nedostaje pa boli. Priče govore o dalmatinskom zaleđu, o mediteranskom miljevu, o ženama koje narušavaju stereotipe, pomalo su divlje, pa su i vještice i dulčine na konjaku. Dodat ćemo samo da je Marina Gudelj objavila zbirku priča Fantomska bol na temelju toga što je dobila nagradu Prozak za najbolji rukopis do 35 godina starosti. Almin Kaplan, Meho. Dakle, Almir Kaplan Meho, nakladnik je VBZ, on je slovački pjesnik i prozaik nove bosansko-hercegovačke generacije pisaca i ovo je njegov drugi roman. U njemu se uobličava lik 50-godišnjaka, oca dvoje djece, šutljivoga Mehe, dakle ratnog veterana koji se vraća u svoj kraj, Dubravsku visoravan, te se bavi uzgojem paprike i breskvi koje prodaje na tržnici u Čapljini. Reklo bi se jedan posve običan lik, jedna obična svakodnevna situacija, zapravo možda izuzetno monoton život koji Meho podnosi izuzetno mirno i stoički. Radnje čini se da jedva ima, no u pozadini svega toga jasno se iščitava pozadina prošlosti, rata i okolnosti pod kojima je između ostaloga poginuo i Mehi najbolji prijatelj. Jasno je kako je Meho, ranije vojnik i prognanik, osoba koja nosi brojne emocionalne ožiljke. Osim tržnice, jedino mjesto u kojem ulazi u međusobne odnose jest i vijeće crkvene općine koje se bavi obnovom i ponovnim otvaranjem džamije, a to je već pozornica na kojoj se oslikavaju tipični likovi iz tipične sredine, seoski politički moćnici, interesne skupine itd., pa se Meho ima prilike uvjeriti u to kako je selo prepuno međusobnih netrpeljivosti u koje se nehtijući i sam upliče. Meho i to podnosi stoički, pušeći i pijući kavu. Kaplanov roman uvodi nas u jedan prilično zatvoren svijet i to čini minimalistički, mirnim tonom, ne naglašavajući ni tragične ni komične situacije koje se naziru negdje u pozadini. Mehina mirnoća kao da se preljeva na roman u cjelini i upravo je u tome njegova riječitost. Atmosferičnost, poetičnost i nekakva konstantna mekoća čine ovaj kratki roman dojmljivim, a istovremeno sumornim i tužnim, jer se kroz sudbinu Mehe ispisuju sudbine mnogih koji su se nakon rata vratili u svoj zavičaj i pokušali nastaviti zaustavljene živote. Njega obilježava poetika jednostavnosti, prisutna kako na formalnoj, tako na jezičnoj i sadržajnoj razini teksta, a svedeno na ono bitno, posljedica je kondenziranosti i iznimne pripovjedne koncentracije. Ako Meho na kraju romana opsuje, ja ne znam da li je tako, možemo reći da se ovo zove Mehi nema tko da piše, paralela s Markezovim pukovnikom. Semezin Mehmedinović, Ovo vrijeme sada. Dakle, Semezdin Mehmedinović, nakladnik njegove knjige Fraktura, pisac je koji je svoju poetiku izgradio na rubovima poezije i proze, fikcionalnog i nefikcionalnog, privatnog i javnog. U ovom vremenu sada knjizi koja je zapravo stilski i genetski vezana uz Memeda, Crvedum, Bandanu i Pahuljicu ili Autoportret s torbom, nastavlja svoju poetiku minimalizma, svedenosti na bitno, detalj, sliku, kondenziranu emociju. No promatranje svijeta iz ovog vremena sada donijelo je svemu tom
tome i neki novi filter, možda nešto malo tamniji, no što bismo očekivali s obzirom na okolnosti. Mehmedinović se naime prošle godine vratio u Sarajevo i zaokružio na neki način svoju povijest selidbi i temu povratka kući, koje je posvetio neke od svojih najboljih zapisa napisanih u egzilu. Ovo vrijeme sada, poštujući unutarnju logiku knjige, spontano je podijeljeno na zapise koje objedinjuju autorovu emotivnu i intelektualnu biografiju. One o vremenu prije rata, dakle 80-ima, one u kojima se evocira rat, američke godine i povratak kao ključna točka sadašnjosti u kojoj je usidrena vizura pripovijedanja. Ono što valja primijetiti je posvemašnji odmak od nekakvog sentimentalnog autobiografizma u kojemu bi se imalo osjećala nostalgično za vremenima prije no što se u autorovom, a i mnogim drugim životima dogodio ključan rez velikih povijesnih događaja. Nakana ovih tekstova u svakom slučaju nije dokumentaristička, daleko od bilježenja epizoda iz vlastita života koje bi imale ikakvu drugu namjeru od one da se promisli o mehanizmu sjećanja kao takvom. Sjećanje jest glavna tema ove knjige, način na koji se ono obličava, okidači koji ga pokreću, filtriranje činjenica emotivnim mehanizmom i strah od toga hoće li se ono uspjeti oduprijeti zaboravu. Premda zaborav oslobađa od traume, a sjećanje održava živom, kompliciranost ovog mehanizma je upravo u ambivalentnom osjećaju koji pripovjedač prema njema ima. Mojom greškom Mihaela Gašpar je završila pod slovom M umjesto pod slovom G. Ispričavam se. Mihaela Gašpar, nemirnica Disput. Rođena 73. kiparica, autorica priličnog opusa, ušla je u širi izbor svojim romanom naslovljenim Nemirnica. Glavni lik romana je Josip Majdak, urar, udovac, kćerkom koju voli, ali ne zna kako bi joj to pokazao, kao što i ne zna kako se obraniti od njezine pretpostavljene mržnje prema roditeljima. Čovjek je s dijagnozom koja mu predviđa smrt, svaku večer on liježe smišlju o smrti i prepričava neke dijelove slagalice svojega života. Otkucavanje njegova srca koja će stati podsjeća ga na urarski pojam nemirnice. Morate je zamijeniti ili popraviti, jer kad stane i sat je stao. Tako i kada čovjeku srce stane, čovjeka više nema. Na neki način Mihaela Gašpar gradi zapravo antijunaka, čovjeka ni po čemu posebnoga, mrzovoljnog, s problematičnim odnosima sa svima bližnjima oko sebe, a opet čovjeka koji je na neki način preplašen, ne bojite svoje smrti. On kaže, moja smrt oduvijek živi sa mnom, poznaje me bolje od svih ljudi. Mihaela Gašpar ogoljuje svoj lik u svim njegovim zločama, ne štedi ga, jer svi mi imamo svoju mračnu stranu, a to je opet ona strana koje pisce zanima. Martina Mlinarević, Bukača. Bukača Bajbuk, Martina Mlinarević, kako za sebe kaže, hercegovačka autorica, rođena 80. istoga dana kada i Franjo Tuđman, a u istom horoskopskom znaku kao Tito, Hitler, Lenin i Saddam Hussein. Nešto je time htjela reći. Napisala je Tour de Force priču o preživljavanju raka, o operacijama, o blizini smrti, o razvodu, o mržnji koju doživljava svakoga dana zbog svojih životnih odluka i svojih stajališta. U romanu se autorica razotkriva do kraja, ali razotkriva i svoju okolinu, svojeg oca, kolege, piše o toj mržnji, o mjerenju tuđih života prema vjerskim, patrijarhalnim i inim obrascima koji ljude zatvaraju u ladice, pospremaju ih na neko mjesto. Martina Mlinarević ne želi biti u ladici, ruši te obrasce svojom prozom, dovodi ih u pitanje. Ona se bori za otvorenost i izravnost naspram licemjerja, za pobunu, za bukače, za bundžije. Andrej Nikolaidis, Odlazak. Andrej Nikolaidis, Odlazak, Bajbuk. Nikolaidis je već proslavljeni pisac, 74. godište, novinar, kritičar, komentator, autor koji se i u svojem novom romanu Odlazak bavi aktualnom zbiljom i ljudskim sudbinom koja plaća upravo velik danak toj aktualnosti. Plaća ga odlaskom. Odlaskom samohranoga oca kao žrtve državno-mafijaškog ubojstva,
premda je istodobno i neizlječivo bolestan, pa sve to skupa čini neku dvostruku smrt, te odlaskom kćeri koju želi spasiti. Spašava je tako da je odvozi na usvajanje nepoznatoj ženi iz Velike Britanije, a odvozi je iz zemlje koja je preplavljena destrukcijom svakog ljudskog smisla. Sve se događa u jednom danu, točnije od 5 sati i 07 minuta do 15 sati i 04 minute. Isprepleću se obiteljska drama i kriminalistička podloga društvenog konteksta. Andrej Nikolaidis je još jedanput ispisao brutalnu kritiku autodestruktivnosti svijeta umišljenoga u svoju vječnu vrijednost. Želimir Periš, Mladenka Kostonoga. Zadranin Želimir Periš u svome trećem i do sada najopsežnijem romanu postmodernističkom tehnikom ispisuje grandioznu priču o Mladenki Gili zvanoj Kostonoga, 19-stoljetnoj vještici i vidarici. Premda građena elementima etnološkog, lik Kostonoge u Periševoj interpretaciji postaje simbol anarhične buntovnice, prkosa i pobune s brojnim itekako suvremenim i aktualnim konotacijama. Roman započinje uvodnim postmodernističkim poigravanjem informacijom kako je u Beču koncem 19. stoljeća pretučen i priveden guslar koji s autorom romana dijeli isto ime i prezime, respjevao ep o vještici Gili, nakon čega slijede poglavlje od kojih je svako sadržajno i formalno drukčije od drugih, kojima se mozaično sklapa priča o nesretnom životu progonjene žene i njezina djeteta. U bjesomučnom ritmu vodi nas 19. stoljećem, šeta od dalmatinskog zaleđa i Zadra preko Istre sve do carskog Beča, a u žanrovskom smislu uzoran je to katalog svega i svačega, od zapisnika i propovijedi, enciklopedijskih natuknica, recepata, znanstvenih zapisa, pastorala, sve do interaktivne igre. Istovremeno korištenje raznih i pomno osmišljenih žanrova i njihove povremene parodizacije iskazuje visok stupanj autorove osviještenosti, ali i kritičnosti i političnosti, koja nije samo parola nakalemljena na literarni tekst. Spoj potresne priče o položaju žene i njenim nametnutim ulogama i socijalnim, nacionalnim i svjetonazorskim potresima jednog stoljeća, koje u svjetonazorskom smislu i nije tako daleko, grandiozno je djelo o povijesti stvarne vidarice koja je prakticirala travarenje u sjevernoj Dalmaciji toga vremena, a puk je fascinirala i svojim izgledom koji je dodatno naglašavao njezinu poziciju drukčije, različite. Imala je naime potpuno bijelu kosu. Periševa Kostonoga jedan je od likova kakvih je malo u suvremenoj književnosti, otuda i neke usporedbe s Petricom Kerempuhom. Ona ismijava vlast i svećenstvo, rješava zločine, brine o ženskim problemima, mudra i hrabra, potkopava autoritete. Metafikcijski i intertekstualni postupci, parafraze i pastiši, jezični ludizam u kombinaciji s deseteračkim distihom sa jakim ženskim likom koji sve to drži na okupu, čine Mladenku Kostonogu romanom izuzetkom, možda usporedivim s nekim od klasika svjetske književnosti, a usto je i iznimno duhovit. Ivica Prtenjača, Plivač. Nakon što je Prtenjača romanima Dobro je, lijepo je, Brdo i tiho rušenje svoju nake naučio na odmake, suočavanja, preslagivanja i kontempliranja, a čitatelj je na to koliko majstorijom može uroditi uvođenje pjesničkog diskursa u prozni, četvrti roman iz tog svojevrsnog labavog ciklusa učinio još jedan korak dalje, korak prema suptilnoj provokativnosti. Junak romana, mladić Andrej Šetka, pokušava isprati nakupinu zabrinjavajućih silnica kojima je okružen trenutno, ali u svojoj nedavnoj prošlosti. Plivati pa zaroniti od otoka do obližnjeg otočića, sam ili u društvu djevojke koje je nedavno upoznao, pita se je li to dovoljno za nadvladavanje svijeta izvan tog prostranstva u kojem je moguće ostati glavom ispod površine. Godina je 1991. Ono što znamo da slijedi, samo što nije počelo, i to se jasno osjeća u zraku i na ulicama otoka na koje je Andrej sa svojim roditeljima došao kako bi nakon neugodnog iskustva služenja vojnog roka u JNA izbjegao novačenje i promptni prelazak u drugu hrvatsku vojsku. Vojska je za Andreja besmisleni nasilni kavez kojem se njegova unutarnja struktura dubinski protivi. Rat koji samo što nije, za Andreja je sam vrh spomenute besmislenosti. Antirat tematika likom je ovog neambicioznog i usamljenosti sklonog mladića dobila svoju komorniju, ali odličnu varijantu.
Svako od pukotina njegove psihe koja se iskazuje kroz monološko-introspektivnu dionicu kojom je roman pisan, Prtenjača je precizno i temeljito obradio, odredio ga je prema samome sebi, roditeljima, djevojci Ani, otočkoj zajednici, Zagrebu u kojemu je dom i trenutnom društvenom kontekstu. Iskazao je njegove emocije, snove, stavove, pozicionirao ga prema ljubavi, krivnji, strahu, odgovornosti, hrabrosti i slobodi. Naglasio je njegov jasni pacifizam bez dnevno-političkog parola ispisujući gust egzistencijalistički tekst. Ante Zlatko Stolica, Blizina svega. Nakladnik Fraktura. Rođen 85. u Splitu, autor nekoliko kratkih dokumentarnih igranih filmova, koscenarist Kratkoga izleta. Svojom prvom knjigom, zbirkom zapisa, Blizina svega, a to je ono iz oglasnika Prodajem stan, Blizina škole, vrtića, autobusa, Zvijezdarnica, mir, blizina svega. Vodi nas kroz svijet svoje i naše svakodnevice, onih svakodnevnih sitnica koje su tu pokraj nas, blizu, same po sebi začudne i prepune materijala za zapisivanje. Svakodnevice koja je bez nekih pretjeranih ukrasa očišćena je svakoga sjaja. Na izmjence svoje misli i siže autor zapisuje u pričama, u naizmjence u pjesmama, crticama, pjesmama u prozi. Dakle, ima tu nešto od filmičnog utjecaja. Sve je tako blizu, a opet nije ništa jasnije, potpunije, zato što je takvo. Obične svakodnevne stvari, obični ljudi, život taj tu oko nas, toliko neliteraran u svojoj biti, odjedanput biva zapisan u svojoj jednostavnosti i postaje vrlo bliska priča za sebe. Gledam sad ovu naslovnicu, kako izgleda prijeteći u pandemijsko doba, a nastala i značila nešto, ali nešto bitno drugo. Potom imamo, opa, Marina Vujčić, 50. Ne, škaru si predskočio, što ide prije V. E, možda sam krivo stavio nešto. Marina Vujčić... Sad ti je malo prije bio. A jel je? A nije. Biće poslije. Poslije. Evo ga. Znači, što sad, Marina idemo Vujčić, prvo Marinu Vujčić. Znači, kršimo abecedu potpuno. Ne, to je kompjuter, tako svrstno. Dakle, 50 cigareta za Elenu. Junaci i junakinje romana Marine Vujčić i inače su ljudi koji manifestiraju neke od tegoba suvremenog svijeta. Osamljenost, otuđenost, začahurenost u navike, očekivanja drugih, disfunkcionalnost odnosa, traume, želje i nemogućnost da se napravi korak kojim bi se izašlo iz najizgledne razmrsivih čvorova vlastita života. Čitatelji koji su i sami dio takvog svijeta, čitajući njezine knjige, imaju mogućnost identificirati se, pa i pronaći neke odgovore. 50 cigareta za Elenu jedna je od takvih knjiga i u njoj ćemo se, kao i u životu, suočiti s raznim stvarima. Nešto će nas žuljati, netko od likova bit će nam antipatičan, ali ćemo probati shvatiti zašto je tome tako, no prije svega suočit ćemo se s onim životnim aspektom kojeg nikako uhvatiti ni za glavu ni za rep, a zove se slučajnost, možda je efekt leptirovih krila. Oliver Radman na svoj 50. rođendan odlučuje probdjeti noć i popušiti točno 50 cigareta. Prije 26 godina, naime, poginula je njegova sestra blizanka Elena, nakon čega se njegov život pretvorio u preživljavanje i samokažnjavanje zbog osjećaja krivnje što toga dana nije bio s njom. U sjećanje na sestru, umjesto svječica na zajedničkoj torti, odlučuje se na taj nikotinski projekt. Odlaskom u noćnu šetnju gradom indirektno će utjecati na sudbine još troje ljudi, jednako traumatiziranih i nesretnih, premda iz posve drugih razloga, zbog čega se pripovjedačica odlučuje za kompoziciju građenu od 4 paralelne priče, tehniku kratkih rezova i samo 24 sata u kojima se roman zbiva. Nijedan od spomenuta 4 lika neće se susresti s onim drugim, njihovi su životi paralelni, ali na trenutak isprepleteni u zajedničku priču koje nitko od njih nije svjestan, niti je to uopće potrebno. Žar cigarete je motiv koji osvjetljava put do shvaćanja kako potpuni neznanci ponekad utječu na nečije odluke, strahove, nesigurnosti, a upravo toga u likovima ovog romana ima na pretek. Andrija Škare, Dva prsta iznad gležnja. Dakle, prvi roman i... Nakladnik Henakom. Nakladnik Henakom. Prvi roman i peta knjiga Andrije Škare. Generacijski je roman u kojemu se autor na neki način obračunava s vlastitim odrastanjem 90-ih, ispisujući kroniku jednog disfunkcionalnog vremena kroz priču o obitelji koja se raspada, ali i dalje pokušava grčevito držati na okupu. Jasno i precizno
pisan, roman se fokusira na žensku perspektivu. Glavna junakinja romana Monika Mlinarić odrasta u liberalnoj zagrebačkoj obitelji u kojoj su dopuštene mnoge stvari, pa i tetovaža kultnog benda The Velvet Underground, Dva prsta iznad gležnja, koja od 15. godine, dakle tineđerske dobi, prati u njezinu odrastanju. Moniku pratimo od njezine 13. do 28. godine, no paralelno se isprepliče više narativa vezanih uz političku i društvenu pozadinu svega što je obilježilo taj period za one koji su u njemu odrastali. Isprve je riječ o idiličnoj slici obitelji i svakodnevnim stvarima koje sačinjavaju dnevnu rutinu, no priča postaje zatamnjena kada otac oboli od teške bolesti, što mijenja Monikin pogled na svijet i sili je da odraste prije svojih vršnjaka. Odrastanje se zbiva paralelno sa mladom hrvatskom demokracijom, pa s jedne strane ide uobičajenom putanjom prijateljstva, nesretne ljubavi, izgrađivanje seksualnog identiteta, konflikt s naizgled liberalnim roditeljima, a s druge preprekama koje generacije odrasloj 90-ih postavljao društveno-politički okvir. Kao i prijašnjim knjigama, Škari je u ovome romanu glazba ta koja stvara atmosferu, ali i emotivnu i svjetonazorsku kulisu njegovih likova, pa kroz priču o Moniki i onome što se nalazi dva prsta iznad gležnja, ali i šire, čitatelju dočarava soundtrack bendova i pjesama kao nerazdvojne simbioze i glazbene i tekstualne komponente koja je bilježila formativne godine jedne generacije. Mnoštvo glazbenih referenci, kao i glazbenih mikroeseja, nadopunjeno i scenografijom zagrebačkog noćnog života, kroz čije se klubove i kafiće kreću glavni junaci. Netko, dakle, od ovih 14 autora, od ovih 14 naslova, dobit će nagradu Fritz. Zamolio bih sada Jagnu i Biljanu da nam kažu nešto o ukupnom dojmu godišnje produkcije, ima li tu kakvih tendencija, ne znam, izuzetaka, nakon ovog cijelog niza 4 godine Biljana u žiriju, a Jagna profesionalno prati literaturu već godinama. Postoje li kakve dominante, kakvi su dojmovi? Pa činjenica je da posebno bosansko-hercegovački odvjetak, a velikim dijelom i hrvatski, se još uvijek bavi ratom, posljedicama rata, nešto možda manje u mjeri u ovoj godini, u ovih 50-ak naslova, ali je rat prisutan na različite načine. Prisutni su, opet se ponavlja, vrlo česta pojava, dakle neka vrsta bildungsromana, to odrastanje, prikazivanje generacijsko, mlado, pokušaj da se upravo ovo što je Jagna rekla uspostavi paralela između odrastanja i odrastanja neke nove mlade države koje se dogodilo simultano. Vrlo često. Još uvijek vidimo da je prevalencija romana nad pripovjetkama u ukupnom obimu knjiga koje se objave tokom recimo nekog godišnjeg razdoblja. Mi tu zahvaćamo pola godine tu, ali to je ipak godina dana. Eksperimentalnosti ima i nema. Ja bih tu spomenula, dakle, pojavu eksperimentalnosti kod neku koju vidimo kod Periša. Bila je, recimo, zanimljiva pojava u knjizi koja nije ovdje, Rajkijeva, koja je posve eksperiment s jezikom, koji je sam po sebi zanimljiv i trebalo bi ga na neki način vjerojatno isto valorizirati. I treće, vidimo iznimnu autobiografičnost. Ove godine možda najviše. Sa različitim pristupima toj autobiografičnosti, to je istina, romaneskno ili manje ili više, ali je taj život koji je okrutan, dakle, potreba da se progovori o bolestima, o otvorenim ranama, o političkim problemima koje ljudi imaju. Dakle, ljudi, naprosto se pojavljuje spisateljska potreba da se s tim izlazi van, da se to romaneskno ili literarizira u nekom obliku i da se publika na bilo koji način identificira. Dakle, potreban je taj drugi glas koji će odgovoriti na ono autobiografično. Tako se ja nekako sliku stekla. Pa ja bih zapravo potpisala sve što je Biljana rekla. Mislim da si ti to vrlo analitički rekla, ali spomenula bih još jednu stvar. Meni se čini, ja sam tek drugu godinu ovdje u žiriju, ali kao što si rekao, pratim tu
sretnu ili nesretnu hrvatsku i regionalnu prozu već duže. Meni se čini da je ova godina iznimno jaka po naslovima. To na kraju krajeva ukazuje i na to da smo morali izabrati 14, a ne 13 naslova. I koliko god ova godina bila nesretna u drugim aspektima, ovo je, rekla bih, jedna od težih odluka koja je na neki način pred nama u žiriju. A sa druge strane, mislim da je doista Biljana rekla koji su to eventualno modeli koje je primijetila. Evo, meni se i sad činilo dok sam govorila o ovim knjigama, kako smo se podijelili, kao da na neki način pričamo o sličnim knjigama i ono što se može zamijetiti da je u barem mojim knjigama, evo, o kojima sam govorila, uvijek imate jedan životno slab lik, ali literarno vrlo jak, koji je u prvom planu, koji nosi priču i tu društvenu pozornicu, bez obzira bila ona 19-stoljetna, recimo kao kod Periša, ili pak to bilo odrastanje 90-ih, ili pak početak rata kao kod Prtenjače. Dakle, vrlo važan je upravo taj spoj. Jedan lik koji nosi te priče, ali u pozadini je, i to je Biljana rekla, još uvijek se mnogo piše o ratu, o poraću, o vremenu prije rata, dakle, to je još uvijek neka od dominantnih tema. Ali čini mi se da je ova forma nešto što primjećujem, evo, u ovogodišnjoj i, znači, prošlogodišnjoj produkciji. Ja ću još jednom sada sumirati i ponoviti sve naslove. Dakle, širi izbor kandidata za nagradu Fritz 2019-20. 20. je ušlo je 14 naslova. Cvjetić Darko, Što na podu spavaš, Govedić Nataša, Kako zavoljeti morskog psa, Gašpar Mihaela, Nemirnica, Gregor Marko, Vošicki, Gudelj Marina, Fantomska bol, Kaplan Almin, Meho, Mehmedinović Semezdin, Ovo vrijeme sada, Mlinarević Martina, Bukača, Nikolaidis Andrej, Odlazak, Periš Želimir, Mladenka Kostonoga, Pretenjača Ivica, Plivač, Stolica Ante Zlatko, Blizina svega, Škare Andrija, Dva prsta iznad gležnja i Vujčić Marina, 50 cigareta za Elenu. Uži izbor bit će predstavljen tijekom Pulskog sajma, posljedno sudeći održat će se, vjerujemo, sa svim potrebnim mjerama, a sam dobitnik, dakle, ponavljam, početkom 2021. godine bit će proglašen. U međuvremenu pratite 24 sata i Tjednik Ekspres, glavnog organizatora ove nagrade, posebice njegove kulturne priloge od kojih ćemo izdvojiti Facebook koji se sutra pojavlja, ali i sve ekstenzije, dakle, platforme od Facebooka do sajtova, jer upravo pred nama je najljepši dio godine, gostit ćemo se refleksijom o književnosti. Mnogo tekstova nastaje ili je već nastalo u ovih 14 knjiga, a bit će ovdje i video priloga, i Zoom priloga, i svega onoga što obogaćuje naš kulturni život i život uopće. Puno hvala Biljani i hvala Jagni. Hvala Frakturi na gostoprimstvu i naravno pozdrav našim gledateljima. Hvala.